U spomena 89 ubijenih mještana i 49 pripadnika vojske i policije u Bogdanovcima je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća obilježeno 20 godina od tragedije u Domovinskom ratu. Na komemoraciji održano ispred spomenika poginulim i nestalim Bogdanovčanima u centru sela okupio se velik broj mještana i predstavnika vlasti. Marijan Gelo, načelnik općine Bogdanovci, u prigodnom je govoru zahvalio svima koji su položili svoje živote za današnju slobodu, ali i skrenuo pozornost na 25 mještana koji se i nakon dva desetljeća vode kao nestali. Vijence su položila izaslanstva predsjednika Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora, Ministarstva hrvatskih branitelja, Vukovarsko-srijemske županije, općine Bogdanovci, koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata, Bogdanovačke udruge branitelja, grada Vukovara, mjesnog odbora Bogdanovci, albanske zajednice i predstavnici političkih stranaka. Vijence su također položili i učenici osnovne škole Dragutina Tadijanovića i KUD-a Seljačka sloga iz Bogdanovaca. Nakon prigodnih govora i kulturno-umjetničkog programa molitvu za sve poginule i nestale predvodio je velečasni Mato Martinković, župnik župe Kraljice mučenika i filijalne crkve Svetog Leopolda Bogdana Mandića, u kojoj je održana i misa zadušnica. Na kraju obilježavanja u prostorijama općine prikazan je dokumentarni film o stradanju Bogdanovaca u Domovinskom ratu.